Slobodan Danović i njegova supruga Jelena čekaju prvo zajedničko dete, a Jelena je sada u četvrtom mjesecu trudnoće. Radost je neopisiva u cijeloj porodici, Sloba i dalje na velikoj letnoj turneji, ali svaki slobodan moment provodi sa Jelenom, trudeći se da joj baš ništa ne nedostaje. Ona se odlično osjeća i sve baš kako treba, kaže izvor.